Dobri ljudi, danas sam na posjeti u Zagrebu. Lijepo pozdravljam Don Damira, hvala Isus i Marija. Vas dobro, Marija, na vijeke. Kako vas je Bog pozvao u duhovni život? Pa, to, Bog uvijek poziva ne, direktno, ali preko ljudi. Tako da, prvo sam imao jednu obitelj koja je bila jako pobožna i tako mi smo molili Boga. Dakle, moji roditelji su odselili iz Hercegovine, blizu Međugorje, jedno malo selo, u Kanadi 70. Mi smo odrasli vrlo pobožno, molili smo, svećenici su rado dolazili kod nas u školi. Ona, na dan moje prve pričesti ja sam stvarno nešto doživio. To znači, kad sam primio tijelo Kristovo, moje tijelo je gorilo, stvarno sam nešto osjetio. I ja se sjećam, taj dan sam čak kao dijete, ono dječački onak, dao sam obećanje Isu da ću biti svećenik. Dakle, to je to. Onda sam kasnije saznao da je moja baka, od mame koja je nas čuvala tamo, ona je potajno, potiho molila za mene. I nije nikome rekla. Ona je samo dala zavid da ja budem svećenik. To znači, vidite, to su relacije. Mama i tata su bili pobožni. Baka je baš molila, prikazala me, a ja sam, odazvao sam to pozivu, ja sam onako htio to. I u 16. godini sam naišao na jednog dobrog svećenika, jedan salezijanac, ja sam salezijanac, u moju školu u Kanadi, u Toronto, Don Bosco srednja škola. I on je bio moj duhovnik, bio vrlo, vrlo svet čovjek i svećenik i on je mene pratio, evo, dok se nisam odlučio kad sam imao 20 godina da budem svećenik. I to slučajno sam bio tu na godišnje ferije kod bake svoje i odlučio sam ostati u Hrvatskoj. Jer ja sam mislio u Kanadi to raditi, ali sam eto, odlučio ostati u Hrvatskoj. Lijepo. Prije ste napomenuli Kanadu, možda kakve se uspomene na djetinjstvo, pa da ih malo podelimo s našim gledateljima. Pa ja imam jako lijepe uspomene. Mi smo bili vrlo, mi nismo tamo bogati bili, mi smo živjeli jako skromno kao mnogi naši ljudi koji dođu kao imigranti, ali moja obitelj je bila jako bliska i imali smo puno rodbine. I hrvatska zajednica u Torontu je bila vrlo bliska. Tako da ja imam najljepše uspomene, nedjelja pogotovo kad bi bili na svetoj misi i ostali bi s narodom, ono, mi smo u jedan park tamo pa bi se družili, igrali, nogomet. Tako da ja imam jako dobro uspomene. Moji roditelji su bili jako dobri i proveli su puno vremena sa mnom. Pogotovo moj otac, pa i mama. I to je jako važno, jer danas kao studentski kapelan radim sa studentima koji nažalost nemaju to iskustvo, pa zato ja jako puno govorim o obiteljskom životu, koliko je to važno. To je meni bilo jako, to je mene izgradilo. Da. I ste vrlo bliski mladima, ste studentski kapelan. Kako vi vidite omladino, mlade, kao svećenik? Pa ja uvijek kažem, ovdje kod nas u Hrvatskoj, ja uvijek tvrdim da su današnji mladi bolji od svojih roditelja. To je moje, nekad naljutim neke ljude, ali stvarno to mislim, jer radim ovdje u Sunskom domu, već ovo mi je 10. godina i vidim da mladi žele Isusa, mladi žele Boga. Oni masovno dolaze i na vjeronauk kod mene. Vidim nedeljno na misi. Mi imamo više mladi na misi nego stari. Dakle, treba znati imam pristupiti, ali ja sam veliki pozitivac glede mladih. U Bibliji vidimo Bog, Jahve u Starom Zavjetu pa u Novom Zavjetu uvijek pristupa mladima. Mislim, budimo realni, apostoli su bili tineđeri. Mislim, ko bi bio tako lud da slijedi Isusa u to vrijeme, jel? On je tražio ljudi koji su radikalni. Mislim, Bog voli mlade.
I na kraj krajeva, to je nama Sveti Ivan Bosko ostavio baštini da volimo mlade. Tako da ja imam veliki optimizam, ja gledam na njih kao jako dobri ljudi. Ja. A vjerovatno, mladi trebaju da imaju jednak uzgled starih? Pa je, svakako trebaju imati, svi mi tražimo nekog heroja, svi tražimo nekog heroja. I ovaj svijet nudi ono heroje, športaše, glumce, bogataše i tako, i čak negativne ljude, ono, kad gledamo reality shows, Big Brother, svaki dan se izvještava kao da su to neki heroji. Crkva ima svoje heroje, to su sveci. I naravno mi svećenici moramo biti uzori isto, jer mi predstavljamo Boga Isusa Krista, tako da to je velika odgovornost za nas. Da. To ste lijepo kazali. Možda bi koju reč rekli o svima trima fatimskim tajnima, koje su i mladima vrlo bliske? Pa evo, nalazimo se u 100. godišnjici Fatime. Baš nisam ekspert na tom području, moram malo to proučavati, ali mislim da te tajne i poruka Fatime nije stvar prošlosti, ja mislim da se nešto događa. Ja mislim da se nešto događa sada. Evo, 100. godišnjica pa ćemo vidjeti. Mislim da Gospa Fatimska zagovara i Gospa zagovara i odvija se svakako jedna velika bitka između dobra i zla i nekad Bog dopusti da padnemo. I ja vidim društvo pada. U svijetu stvari su katastrofalne u moralnom pogledu, ali ja mislim u Gospinu pobjedu, ja vjerujem u Gospinu pobjedu. Ja mislim da se nešto zapravo odvija, borba i sukob, kulturološka, svjetonazorska, vjerska, odnosno što se tiče sukob ideja, za mene je vrlo zdrava stvar, jer sjetimo se šta je Isus rekao u knjigu Otkrivenja, niti si vruć, niti si hladan, nego si mlak. Najgore je katoliku biti mlak. I vidim ja, barem u Hrvatskoj, zadnjih par godina, da katolici se dižu. Mi u Hrvatskoj smo izborili referendum. To je odlično. Evo, zadnjih par godina neviđen napad u mediji protiv katoličke crkve i katolike. Dakle, čim netko, i to ne zbog nekih skandala, nego čim neki katolik se izjasni javno, mediji ga napada. Dakle, ja zaista vidim jedan sukob što se događa i to je sve u duhu ono što je Gospa rekla u Fatimi, da će biti taj sukob. Ali ne treba, meni je Fatima više poruka nade, ne katastrofe, nego nade. Tako da ja vjerujem u pobjedu bezgrešno srce Marino, tako da i mislim da se nešto događa. Ali eto, toliko mogu reći o tom. Sa nama su tudi gledatelji koji još nisu opoznali Božju ljubav, pa možda bi bilo dobro da rečemo da koju riječ o paklu, čistilištu i u raju. Aha, posljednje stvari. Baš ove godine sam odlučio mladima o tome govoriti, takozvane posljednje stvari, imamo te 4, ja sam čak to proširio na 7 posljednje stvari. Zato što je to najvažnija tema, zato što kad mi umremo, stvari postaju vječne. Ja? Stvari postaju vječne. I kako god apsurdno to zvuči, pakao, postojanje pakao je dokaz Božje ljubavi. To ljudi teško shvaćaju, ali Bog nas toliko ljubi da dopušta da mu kažemo ne, i to vječno. To pokazuje radikalnost naše slobode, da mi smo tako slobodni da Bogu možemo reći ne. I najveće otajstvo tu je da Bog u svojoj svemogućnosti se zaustavlja na time kad mi kažemo ne. I u stvari Bog nikoga ne stavlja u paklo, nego mi sebe osuđujemo na paklo. A opet, to je malo ironično, paradoksalno zvuči, ali to je dokaz Božje ljubavi. Bog toliko nas ljubi danas, da nam daje slobodu. Da nemate slobodu, ne bi to bila prava ljubav. Bogu hvala za čistilište, mislim, ono, čistilište, jer knjiga Otkrivenje kaže ništa nečisto ne ulazi u nebo. I Sveti Ivan u svojim poslanicama kaže ima grijesi koji su na smrt, koji nisu na smrt. Tako da, u čistilište mi... To je kao jedan inkubator. Jel? Za mene čistiš jedan inkubator gdje svako dijete koje uđe u inkubator će kad tad izaći iz tog inkubatora. To čistiš kao neki inkubator jer naša pluća ne mogu uzisati tu Božju ljubav toliko još jer nismo spremni, moramo se čistiti. I u inkubatoru se čistimo, čistilište, kako bi mogli ući. Radosna vijest čistilište, kogod uđe u čisto dolazi u raj kad tad.
Ali u čistom mišlju čovjek postaje svjestan svojih grijeha i kako je vrijeđao Boga i ta bol ga čisti. Ja? Tako da treba se moliti za te duše, posebno duše za koje nema ko moliti. I mi nismo svjesni koliko jedna sveta misa može pridonijeti za jednu dušu. Evo ovih dana baš o tome razmišljamo. Svi sveti dan mrtvi i tako. A može koji reći o raju? Raj, nisam još bio tamo. Ali svi mističari koji govore o raju, govore da se tamo slavi Gospodina. Dakle, evo mogu zapozvati na Don Bosco koji ima nekoliko snovi o raju. Dakle, on samo vidi slavljenje. Toma Akvinski kaže blaženo gledanje. Evo, čisto na jednoj ljudskoj razini, kako je lijepo gledati nešto lijepo. Naprimjer, kad vidiš dobar film, kad vidiš vatromet, kad vidiš ljepotu prirode, more, zalazak sunca i svi se divimo. E, sad zamisli gledati Boga, živoga. Jel? Mi to ne možemo shvatiti. Samo sjetimo se ukazanje negdje, Guadalupe, Lourdes, Fatima, gdje oni koji gledaju Gospu padaju u ekstazi. A vidite, Gospa nije Bog, Gospa je isto stvorenje. Ja? Proslavljenost i savršeno stvorenje. Ali zamislite kako je što bi gleda Boga. Jedna slika, najbolja slika raja je knjiga Otkrivenje, jer i knjiga Otkrivenje otkriva raj zapravo. I u Otkrivenje 1, Ivan, apostol Ivan, koji jako dobro znao Isusa, on se čak naslonio na njegova prsa za vrijeme posljedne večere, kad je vidio Isusa proslavljenog, je rekao, pao sam kao da sam mrtav, zbog te proslavljenosti. Dakle, mi to ne možemo shvatiti. Mi ne možemo shvatiti šta je to. I kad vidimo nebo, kao što Sveta Terezija, čim mi se kaže, ovaj se svijet izgleda kao hotel sa tri zvijezde. Jel? Dakle, to je velika nada i bilo bi ludo, suludo izgubiti dušu radi nešto što je prolazno, izgubiti nešto što je vječno. Ovo pitanje koje ću vam zastaviti se možda i svakomu med nas postavlja. Zašto imamo papu? Pa, imamo papu, zašto nam dragi Bog dao papu, jel? Dakle, i Bogu hvala što nam je dao papu. Dakle, kad gledamo Stari Zavjet, dakle, papinstvo nije stvar samo Novog Zavjeta ili kako neki kažu srednjeg vijeka, to su gluposti. Kad vidimo Stari Zavjet, Bog je uvijek djelovao preko medijatore, posrednike i zanimljivo, uvijek je bio jedan u pitanju. Dakle, on djeluje prvo preko Noe, Adam, Noa. Pa on djeluje preko Abrahama, on je bio patrijarh. Tu vidimo prapapinstvo, jel? To je prototip papinstva, pa vidimo Jakov. I uvijek tajnice se povlači, jel? I uvijek imamo Jakova, Izraka, i uvijek je jedan izabran. Imamo Mojsiju, jel? Jošu. To je praslika pape. I onda vidimo kraljeve onda i tako. I onda vidimo u Novom Zavjetu da Isus, oko Isusa imamo mnoštvo, pa imamo 72, pa imamo 12. Znate, to je suženje, to je kao neka hierarhija koju Isus bira. Ja? I onda imamo trojcu oko Isusa koji su najbliži, Ivan, Petar i Jakov, a onda ipak je Petar prvi. Ja, Isus mu mijenja ime, znate. Isus mu daje ključeve, Isus mu daje mandat za oproštenje, odrešenje grijeha. Dakle, Isus je htio da on ima vidljiv znak ovdje na zemlji. I pape kroz povijest su grešni, kao i ovaj papa i svaki papa, čovjek. Međutim, on ima jednu posebnu karizmu i kad pitaš zašto je važno ima papu, to je taj razlog. Zato što taj papa ima karizmu da čuva Isusovu crkvu od neistine u stvarima vjere i morala. Okay? I to je razlog što ga imamo. Taj papa može imati svoje mišljenje o nekim stvarima, ja se mogu slagati, ne slagati s nekim stvarima, o nekim drugim stvarima, ali u stvarima vjere i morala taj papa je nepogriješiv. Ne zato što je on savršen, nego zato što ga dragi Bog čuva, jer to je Isusova crkva. E. I bilo je, čak u povijest kad vidimo, bilo je papi koji su bili jako grešni, međutim nisu nikad mijenjali nauk, oni su ipak na neki otajstven način čuvali taj nauk. I zato je jako važno da imamo papu. Imamo ključne trenutke u povijest gdje da nije bilo pape, bilo bi svega i svačega. Evo, najnovije, sjetim se 1968. gdje većina ljudi su bili protiv ono što je papa htio reći u dokumentu Humane Vitae, ali ipak papa je jednostavno odlučio to, jel? Svojim autoritetom i vidimo da je proročki to napravio. Iako mnogi ljudi su bili protiv njega, pogotovo komisije koje on sastavio. Tako da, u ključnim trenucima u povijest papa je učinio ono što Isus je htio da Petar čini u ono vrijeme, da
ojača braću u vjeri i da se moli za braću i da očuva vjeru i moral. I katolikama ispovjed potrebno? A, oprostite, kako? Ispovjed. Aha, ispovjed, kako ne. Ovaj, G.K. Chesterton je rekao, on je veliki obraćenik s anglikanske crkve, i kad se ga pitali zašto, on kaže zato što želimo oproštenje grijeha. Mislim, gledaj, ispovjed je trenutak kada Isus koji jaganja s Božji briše naše grijehe. Sada, može li Isus oprostiti grijehe mimo ispovjed? Najvratnije može, jer on je sve mogući Bog. Međutim, u sakramentalnoj ispovjed mi imamo garanciju da su nam grijesi oprošteni. Zato apeliram na gledatelje, pa i na katolike, dobre volje, mislim, svi ljude, katolike pogotovo, mislim, sakramentalni ispovjed je samo za katolike, da ne poigravamo s time, zato što Isus je to htio, Isus je to ustanovio, Isus je to ostavio. To je vrlo jasno u Svetom pismu. I imamo garanciju da su nam grijesi oprošteni. I ja uvijek kažem mladim studentima, kad pitam zašto idem na ispovjed, ja jednostavno kažem zato što je Isus to rekao. I točka. Ako Isus to rekao, to je dovoljna razlog. Ali ima i biblijski, teološki, pa i antropološki razlog. Evo, gledaj, šta se događa? Neki ljudi ne idu ispovjed, idu kao psihologa. Mislim, i to je dobro, ajde, idi ti kao psihologa. Međutim, psiholog nema autoritet da ti odriješi grijeh kao što svećenik. Ja mogu biti najgori psiholog i najgori terapeut i mogu dati čak loš savjet, ali ja imam autoritet u Isusa Krista da ti odriješim grijehe. Ja? Zato to je važno. Zato ne bi smjelo biti ili, nego i. Prije ste napomenuli sakramente. Sakramenti su vjerovatno za katolike vrlo bitni. Jesu, zato što ulijevaju božanski život u nama. Dakle, daju posvetnu milost koju inače ne bi imao, posvetno krštenje, krizma, pa je Euharistije primamo Isusovo tijelo, krv, duša i božanstvo. Dakle, sakrament je vidljivi znak nevidljive Božje ljubavi i ulijevaju u nama božanski život, sakramentalni život, milost i vjeru. Tako da, katolik koji ne živi sakramente zapravo, mislim, možda ne mogu dotle reći da nije katolik, ali svakako nije dobro, jer Pavao je rekao, ne ja, nego Krist u meni. Kako će Krist biti u meni ako ga ne primam? Ja? I Sveti Petar kaže da budemo dionici božanske naravi. Božanske, i u sakramentima mi primamo živoga Boga. Evo ga. Tako da su jako važni, su temelj kršćanskog života. Zašto je Bog dao brak, spoljnost? Zato što nas tako voli. Bogu hvala što je. Zato što nas voli. Mislim, Bog je mogao nas stvori kako hoće i mogao je to napraviti da šta ja znam, da rastemo nekim inkubatorima, ali zato je spolnost veliki dar, da muž i žena sudjeluje, suradnici božanske ljubavi u prenošenje života. I zato još od knjige Postanka, u tumačenje knjige Postanka, pa ono, plodite se i množite, preko crkvenih otaca, pogotovo u zadnje vrijeme Sveti Ivan Pavel II, njegova teologija tijela, bračni život i bračni čin je neka vrsta ikona presvetog trojstva. Trojstvo ljub, trojstvo je komunio personarom, zajedništvo osoba. I muž i žena kad izražavaju ljubav, kad vode ljubav, kada ulaze u taj bračni čin, oni postoje kao neka vrsta ikona toga, gdje ljube i prenose život. I zato to je zaista veliki dar. I velike borbe se odvijaju u društvu oko toga, upravo zato što je to veliki dar od Boga, jer Satana zna gdje će napadati. U ključ, u život, to je život. To je najosnovnija stvar, jako važno. Satana dosta puta želi da se prikaže kao da je nema. Kako se možemo zaštititi od Satane? Pa najosnovnijom znakom križa. Kaže Sveti Benedikt da on bježi od znaka križa. Dakle, znak križa, mislim, kršćanski život, jel? Mi moramo, mislim, gledajte, raspela, sveta voda, slike, sve je to dobro, ali oni mogu biti ispražnjeni svog znanja ako pristupamo, čak ima jedan članak u katekizmu o tome, da ne pridajemo praznovjerne značenje tim stvarima, nego s vjerom. Dakle, vjera u Isusa Krista. Dakle, poslanica Filipa kaže na zvuk imena, na ime Isusovo, prignuću se svakog konja nebesnika, zemljika i podzemnika. Dakle, snaga znaka križa, gdje se znamnjujemo, sakramentalni život, jel, cijela legija demona, ne mogu ti ništa, jer snagom krštenja i krizmom imaš autoritet od Isusa Krista,
A mi to on kaže u Marko evanđelju, u Mateju evanđelju, da pokoravamo zloduhe. Dakle, svaki vjernik ima taj autoritet, samo mnogi ljudi nisu svjesni toga. Tako da možemo se štititi kršćanskim životom, sakramentalnim životom, najosnovnije. Ja? Molitvom i na kraj krajeva u svakoj molitvi Otče naš mi molimo nad sebe jedan mali eksorcizam, izbavi nas od zla. Ja? Tako da svaki vjernik ima autoritet. Šta znači riječ, naša misija, spas? Aha. Dakle, to je skraćenica, studentski pastoral, dakle, spas, studentski pastoral. Tražio sam nešto onako, nešto zgodno što odjekuje, onako, pa to već 10 godina koristim kao skraćenicu za moj pastoral ovdje u studentskim domovima. Je duhovna obnova potrebna ljudima u ovo doba? Pa je. Volim koristiti izraz na engleskom jeziku. Engleski za duhovnu obnovu kažu retreat, što je zapravo vojni žargon, što znači povlačenje. Znate, kad vojska je u ratu, onda na jedan put zapovjednik kaže povlačenje. Oni se povlače ne zato što su se predali, ne zato što neće se više boriti, nego moraju se povući oko glavnog zapovjednika da dobiju nove upute za napad. Eto, Pavao u Efežanima 5:6 kaže da smo u duhovnom boju i ponekad moramo se povući oko glavnog zapovjednika Isusa Krista, da dobijemo nove upute. Dakle, duhovna obnova je kad se zaustavimo malo, izađemo iz svake dnevnice i obnovimo svoj duh, gdje malo vidimo odakle dolazimo, kamo odlazimo i da se zaustavimo i da dajemo vrijeme Isusu Kristu u tišini, u molitvi. Ja predlažem svima, mislim koliko je moguće, jedno velike duhovne vježbe, jedan put godišnje, ali kažem ljudima svaki dan za malo povuć, pola sata, to je duhovna obnova. A možda si jedan put mjesečno, pola dana, ne znam, ali svaki dan se treba povući malo. Znam da je nemoguće ono, grupno nešto, ali sam neko povući u kapelici i to je duhovno obnova. Malo riječ Božja, lekcija divina, molitva krunica i tako. Napomenuli ste Božju riječ, Božju ljubav, možda i brak, pa bi možda i ovo troje malo ujedinili. Aha. Ujedinu, wow, trokut, to je super trokut. Riječ Božja, Božja ljubav i koja je na treća? I brak. I brak. Da, pa prvo spojnica je vrlo jasna. Za mene brak je apsolutno odraz Božje ljubavi. Mislim stvarno kako je Bog to zamislio i ostavio, to je sinonim Božje ljubavi. Jel? Pavao kaže, ljubite muže, ljubite jedne druge kao što je Krist ljubio. Dakle, Božja ljubav koja se pretača u bračnu ljubav. I eto, to je utemeljeno na Sveto pismo, na riječ Božju. I mi to ima, mi ne bi to znali bez riječ Božje. Tako da, to se pretača jedno iz drugo. Kako vi vidite Gospina svetišća, Marijina svetišća, Lourdes, Fatimo, Mariju Bistrico, Međugorje? Ok, bio sam u svim tim mjestima. Zanimljivo, u svim tim mjestima ima nešto drugačije. U Lurdu, ja osobno osjetim, bio sam 2-3 puta tamo, osjetim majčinsku nježnost. To baš Marija koja je nježna, koja je majka, koja je njeguje, koja je... U Fatimi, ja sam bio jednom samo u Fatimi osjećam gospa ratnica. Gospa, ona gospa iz knjiga Otkrivenja koja gazi glavu zmiji. Evo, to ja osjetim u Fatimi. Gospa koja se bori protiv zla. A u Gospi Lurdu ja osjećam gospa koja je nježna, gospa koja je baš ono topla i tako. Gospa jedna i druga. Sjetimo se u Stari Zavet Judita koja je zabila kliju u glavu ovoga lika. Dakle, to je praslika gospe jer ona će gaziti glavu zmaju. Ja, to je gospa Fatimska za mene. I to se sada odvija sada. A Međugorje, uprostite, u Mariji Bistrici, to je naše hrvatsko nacionalno svetište, tamo osjećam, moje osobno mišljenje, tamo ja osjećam gospa koja prati svojom čvrstom rukom, nježnom i čvrstom rukom narod, kao što stroga majka prati svoju djecu iz ljubavi. E to ja osjećam u Mariji Bistrici kako je gospa pratila naš hrvatski narod. A
Međugorje, ja sam dolje, blizu tamo, moje selo, tako da, ja sam, to mi je jako bitno, to mjesto, zato što sam, moj otac je od tamo. U Međugorje je nekako meni mješavina svega. To je stvarno mjesto molitve, čovjek kad tamo dođe osjeti tu molitvu, ali također, ja bih to povezao Lourdes i Fatima u Međugorje, nekako, ima jedno i drugo. Tamo se silno osjeća majčinu prisutnost, silno. Ja tu čak imam Gospa koja se brine. Evo, to je moje nekako kada uslušujem Gospa koja se brine za svoju djecu. Evo, to je moj neki osobni osjećaj. Imali ste i duhovnu obnovu u Međugorju. Možda, kako vi vidite plodove Međugorje kao svećenik? Ispovijed i obraćenja. Točka. Ja sam tamo puno ispovijedao, ja sam se ispovijedao tamo i ja sam puno ispovijedao. Još kao, ja sam zapravo kao mladi svećenik moju prvu ispovijed imao u Međugorje kao svećenik. Tako da, za mene je Međugorje ispovijed. Evo, obraćenje, to je ispovjedonica Europe. Dakle, to Međugorje je za mene mjesto gdje Marija dovodi svoju djecu svom sinu Isusu. Upravo milosrdnom Isusu. Preko ispoje, to je za mene. Puno obraćenja. Evo, to je za mene. Međugorje. Imali ste i duhovnog novog. Kako imate i domove tamo? Pa, mislite na Mladi Fest? Da. Ok, imao sam to, je, malo drugačije duhovnog. Pa gledajte, u Mladi Fest sam osjetio, tri puta sam bio. Mladi Fest je za mene zapravo katoličanstvo. Svi narodi, silno, ono, i radost, evo, to opisuje Mladi Fest, radost i katolička crkva u malome, evo, mikro pogled na katoličku crkvu. Ono što se događa na Mladi Fest je slika i ikona cijele katoličke crkve, svi narodi oko Marije koji slave Isusa. Evo. Tako da, meni je bilo posebna čast, ali već tri puta sam imao tamo nagovor i misu, tako da, lijepo mi je bilo, u svakom slučaju. A najinteresantnije je zato što i mladi najviše vole kamene i vjerovatno bi bilo dobro i da ih ostavimo, to približimo. Klanjanje? Da. Da. U zadnje vrijeme kod nas u Hrvatskoj mi svećenici to jako nudimo mladima i mladi to jako vole. I ne znam kako je u Sloveniji, ali u Hrvatskoj mladi jako puno idu u crkve. Dakle, mi smo možda nadprosječni u Europi. I kad putujem po cijelom svijetu, u Europi, u Kanadi, u Americi, ljudi me pitaju kako to da u Hrvatskoj to tako, mislim, šta je se tu dogodilo? Ja uvijek kažem zato što naši svećenici, ne samo sad, nego zadnjih desetljeća, mi smo se držali pučke pobožnosti, nismo se odrekli svoje pučke pobožnosti kao neke evropske zemlje i jako smo stavili naglasak na ispovjed i na klanjanje. Dakle, kod nas je normalno da najobičniji susret završi sa 15 minuta klanjanja. Euraciju, ja kad imam vjeronauk, ja uvijek završam s klanjanjem. Dakle, mi smo navikli naše mlade da zavole Isusa u presvetom oltarskom sakramentu. I kad si ti pred Isusom, čudesa se moraju događati. Tako da, klanjanje, pričest je vrhunac, sveta misa je pričest, ali i klanjanje Isusu. Jer na kraj krajeva, kad umremo i kad idemo u nebo, šta ćemo drugo raditi nego se klanjati? Zato ja uvijek kažem, ovo je generalna proba za nebo. Generalna proba za nebo. I evo, naši mladi to jako vole. Tako da, to je velika stvar. Primijetio sam da vas i mladi vrlo vole. Odakle uzimate moć za svoj rad, za da si uzmete čas za njih i baš na želju naših gledatelja vas. Evo, ja kako vas goste. Samo da imam još malo zdravlje, da mogu još spavat, bilo bi savršeno, da mogu još malo spavat. Prvo ja sam Salzijanac, by default, ja volim mlade, jel? Drugo, ja dobivam snagu, naravno, od Boga, živog Boga Isusa Krista, ali dobivam snagu od njih, adrenalin, baš osjećam adrenalin kad sam s mladima, meni je to super. Kod mene je, ja uvijek kažem, kad me pitaju, slično pitanje, kažem, ja nastojim biti kao magarac u Novom Zavetu kad je Isus ulazio u Jeruzalem, on je jahao magarca, znaš, i svi su mu mahali. Sad, najvjerojatnije onaj magarac je mislio da njemu mašu, znaš, zato je magarac.
ali mi svećenici moramo biti oni koji nosimo Isusa drugima. Moramo biti kao magarci, nosimo Isusa. Polako, ali sigurno nosimo Isusa. Evo, tak da, tu je moja snaga u Boga, u molitvi i tako. Kako vi vidite katoličke medije, možda u Hrvatskoj, Sloveniji, možda i u svijetu, i vjerovatno kroz medij može dolaziti Božja riječ preko svećenika, naravno, tamo gdje još nisu poznali Božju ljubav? Pa mediji jako važno. Mislim da mi u Katoličkoj crkvi štekamo na tom području. Ne znam, u Sloveniji, mi u Hrvatskoj imamo mimi, ja Bogu hvala, konačno su dobili svoju televiziju. Imamo Hrvatski katolički radio, Radio Marija, mi imamo tisak, za moj pojam previše tisak, ljudi više ne čitaju. Mi Salezijanci smo jako aktivni, ja isto na Facebooku, na YouTube, imam YouTube kanal, imamo aplikaciju Nova Eva, vrlo popularna. Mediji su važni, mislim da moramo malo ozbiljnije pristupiti mediji, mislim da još nismo dostigli ono što moramo gledati mediji. Djeca ovog svijeta su nas tu pretekli, oni su jači od nas, nažalost. Ali eto, borimo se. Primijetio sam da imate na vašoj stranici da može i ljudi pitati svećenika, vjerojatno je to vrlo dobra tema. Pa je, imam do sad oko 1000 pitanja koje sam postavio, malo manje možda, jer sam primijetio da virtualni je svijet, ljudi svi su na kompjuteru, na mobitelu, pa sam ja htio biti prisutan, pa sam dao tu mogućnost i to je nevjerojatno koliko pitanja dobivam. Ne objavljujem sve, nije sve za objavu, ali čini mi se u mojih 10 godina da sam odgovorio na oko 15.000 maila, tako, 15, 20, ne znam, 18.000 maila. To je nevjerojatno. Tako da ja nastojim gledat na to da ne smijem propustiti priliku da čovjeku približim Bogu, iako dajem prednost osobnom kontaktu. Osobni kontakt je osobni kontakt, ali ne izostavljam ni ovo. Dosta puta ljudi nemaju ni volje, ni koraže, ni da stupe do svećenika ili... Ni mogućnost, neki mi pišu iz Švedske. Pa je, to je istina. Zato sam tu prisutan. Ali opet, kažem da ovo se ne može nadomjestiti, ovo, kontakt. Ali sam svjestan da je ovo nekad nemoguće, zbog distance, zbog eto, vremena, a i mladi koji se boje, tako da sam također virtualno prisutan. Da. Lijepo. Što bi položili na srce našim gledateljima u kraju ove zanimljive emisije? Evo, pri kraju smo godine milosrđe. Ja bi svima poručio da traže Boga. Baš sam naišao na jedan tekst nedavno gdje David je htio graditi hram i nije uspio. Na Jahve preko poroka kaže, dobro si činio, dobro si htio. Nisi uspio, ali dobro si htio. Dakle, Bog će nas nagraditi za naše htjenje. Zato Isus kaže u blaženstvima, blago gladnima i žednima pravednosti. Evo, ja bih samo rekao na kraju da gladuju i žeđaju za Isusa Krista za pravednost. To nam je, vjerujem se vam zahvalio za riječi, misli koje ste podijelili sa našim gledateljima. U životu vam želimo bilje, Božje, blagoslova, sve dobro. Ostanite još tako blisko mladima, ljudima i neka vam dobri Bog naplati na nebo, a ako dobri Bog da će vam se tamo biti. Hvala, brate. Evo ga, hvala vama isto. Hvala, nisam si Marija, dragi prijatelji.